isto se hvala ti. Dobro, evo danas ćemo izvesti nešto novo, a priča ide ovako. Ja vidim sve jasnije i u potvrdu onome što je bilo rečeno i objavljeno kroz seminar postim da bih mogao molit sve dok se nebo ne otvori. Gdje sam, kako znate, ako ste pažljivo slušali, objasnio kako sam ja osobno primio objavu, koja je sad postala proročanstvo, koje se sad već ispunilo da se ja, a onda i vi koji ste u mom vodstvu, probijamo kroz post i molitvu. Na način da se probijamo kroz molitvu koja neće biti učinkovita ako ne postimo. E sad, ja sam sad ponovo odlučio i napravio jedan plan još intenzivnijeg, više fokusiranog, planski bolje izvedenog posta, da bi, ovdje me dobro slušajte, u skladu sa mojim prirodnim ograničenjima vezano za vrijeme i prostor, obaveze i bližnje, mogao što učinkovitije iskoristiti svoje vrijeme. Točnije rečeno da jedem u onim vremenskim intervalima kad sam s ljudima, a da je to u vremenskom okviru koji mi omogućuje da sam gladan ili ne najeden kad nisam s njima, da mogu što učinkovitije moliti. Sad ću vam pogledat lica. Jeste sa mnom? Možda ste primijetili, ali spomenuti često u zadnje vrijeme, ne bez razloga, Bernard je i dalje u postu i molitve. Molim vas, nemojte taj dio zanemariti, a to koliko razumijem važi i za Tajanu, koja je uključena, povezana i također preblagoslovljena, koja je evo sad s nama i klima glavom. Ok, s time na pameti, evo ja sam sad došao iz molitve, u tom sam molitvenom nastojanju ili molitvenoj struji, koja kao temelj ima odluku, koja je popraćena ograničavanjem tijela, time postom, da bi molitva, a otud i primanje mogli biti što učinkovitiji. I ja sam sad u uplivu, zato sam došao kod vas. Dakle, ja sam sad u onome što bi mi mogli nazvati upliv, ali taj upliv se očituje naravno kao stanje uzdignuća, blaženstva i većeg primanja. Ja sam među ostalim primio što sam čekao za sljedeći nastup na grupi Bračno zajedništvo. Dio ću toga reći jer se tiče drugog dijela ovog predavanja s kojim prelazimo i u drugu seriju predavanja Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Tako da prvi dio, to je egzibicija, ulazi u okvir Berta Dude u početcima njezine misije, objave za nju osobno, a onda drugi dio, jer je primanje, vežemo se na već najavljeno, ulazi u nastavak serije predavanja Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, s pogledom na već više puta rečeno, a to je vrijeme je kratko i mi moramo brzo činiti to što je određeno da bi mogli brzo napredovati, jer inače ne uspijevamo. Dakle, s time na pameti, a sa živim sjećanjem na ono što sam ja već ranije na početcima misije živio, ne bih rekao proživio, nego živio, gdje sam živio na asketskom i fokusiranom načinu života, čuli ste, to je trajalo otprilike 8 godina, ja bi se budio u isto vrijeme. Ovo je dosta bitno. Dakle, ja sam se danas probudio jer sam u novom režimu, namjestio sam se za novi nalet i ja sam se danas probudio u vrijeme kad se obično budim, kad sam u režimu. Dakle, ja sam to primijetio. To je 15 do 6. Ne bi radio toga doktrina. Isto tako znam još iz svojih ranijih godina, iz duhovnosti, još prije Krista,
kako su ljude znali spominjati da bi ih budilo točno u izvjesno vrijeme u toku noći. Oni koji obraćaju pažnju primijetit će pravilo u tome. Ja sam to primijetio kroz godine. I dalje ne bi radio posebnu doktrinu, ali nešto vrlo važno vam imam za reći. Slušajući Bernarda što govori, koji trenutno stoji kao primjerno nastojanje, utjelovljenje primjerno nastojanja u direktnom je vodstvu i zato imamo i očekujemo još veće rezultate. On također spominje probudilo me tad i tad. E sad, ovo je vrlo važno. Kad te probudi tad i tad? Najprije moraš znat da to nije slučajno. Ja bih rekao da je to poziv. I mi uvijek imamo mogućnost da nije prisila volje ostat spavat ili ti ga nastavit radit što smo radili do sad ili ti ga shvatit da je to poziv odvojit se i fokusirat se na Krista, ući u molitvu i tad, ako je stvarno poziv, kreću primanja. E sad, primanja mogu biti razne vrste. Ja sam danas molio, naravno, u skladu sa onime što naučavam, Isusovim riječima, kako ih ja razumijem, a i vi vjerujem, sad vremenom, da me krsti na više razine u ime Oca i Sina Duha Svetoga, nakon što sam ja to već i riječima opisao, a to je još dublja mudrost, što uključuje i riječ koju govorim i što uključuje i pismo koje čitam, zatim još veći žar ili plamen božanske ljubavi prema svim ljudima i još veće očitovanje božanske sile. Ja vidim da sam primio. E sad, to se meni odmah očitovalo. Među ostalim, primio sam za sljedeće predavanje, što nisam imao na grupi Bračno zajedništvo, zato što kad tumačim pismo, ja moram primiti objavu. Kad tumačim objavu, ne moram primiti objavu. Jer objava je objava. Ja samo uđem i onda me duh vodi. Ali kad tumačim pismo, a putovanje iz Egipta do obećane zemlje kroz pismo, ja moram primiti objavu da bi mogao tumačiti stihove iz pisma, ko što ste već više puta čuli. S time na pameti idemo na jednu objavu, jer u uvodnoj riječi ta objava ulazi u okvir evanđelja ljubavi, nalazi se u novom izdanju koje je u pripremi, koje ima preko 90 stranica, jer smo u stvari sve objave preveli na temu ljubavi iz cijelog otkrovenja. To je zadatak koji je bio pred nama, on je obavljen, sad se čeka mene da još kompletiram potpuno dvije knjižice, a to je Evanđelje ljubavi 1 i 2 u tom punom izdanju i naravno šesti dio Evanđelja ljubavi sa svim ostalim objavama o ljubavi koje su ostale nesmještene u pet knjižica, koja će se zvat knjižica Evanđelje ljubavi 6, zvat će se samo ljubav. No, idemo u jednu objavu gdje nam je samo uvodna riječ bitna ili poruka anđela za Bertu Dude prije primanja. Primanja nam ovdje nisu bitna. Objava je 219. Dakle, naziv je ostanite aktivni u ljubavi, ali to nam nije toliko bitno. Pazi uvodnu riječ, moje drago dijete. Dakle, nju također anđeli nazivaju moje drago dijete. Mi svi znamo, dakle, mi svi znamo, radi se o tome da je nebo uključeno i da ovdje ima više anđela. Mi svi znamo da ti ovisiš o svom dnevnom radu. Vrlo, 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 vrlo važno. Mi svi znamo da ti ovisiš o svom dnevnom radu. Dakle, ona je bila švelja. Čuli ste, ako ste čitali autobiografiju, šestoro djece, mislim da su sve bile sestre, teško su živjeli i ona je radila naporno da bi pomogla izdržavanju svoje obitelji, jer nije imala svoju prirodnu obitelj u smislu muža i djecu. I sad to smo mi. Mi svi ovisimo o našoj dnevnoj aktivnosti. Dakle, mi ovisimo, ja isto, iako nisam aktivan u svijetu, kao zaposlen u škveru, ali mi svi ovisimo o dnevnoj aktivnosti. Kad ja ne bi dnevno bio aktivan, ja ne bi imao čega živjeti. Jer kaže u 1. Korinčanima 9.14, oni koji propovijedaju evanđelje, živjet će od evanđelja. Ako ja ne bi propovijedao evanđelje i blagoslivio ljude, ja ne bi aktivirao zakon ljubavi po kojem blagoslovljeni uzvraćaju ljubav blagoslivajući mene. Da li ovo razumijete? E sad,
unatoč tome, unutar tih naših obaveza, mi moramo biti osjetljivi na komunikaciju s nebom o kojoj ovisi uspjeh našeg zemaljskog života, jer bez obzira na uloženi napor, godine studiranja, prijatelje, veze, podršku rodbine kroz ušteđevinu, kroz generacije, mi ne možemo živjeti blagoslovljen život ako u tome što činimo nije pečat neba. Jeste sa mnom? I stoga ako mi propustimo vrijeme kad su oni spremni za nas ili kad je poziv upućen prema nama, mi u stvari sebe zakidamo za blagoslov. I izgovarati sebe kao ja imam dnevne obaveze u stvari nije prikladno. U stvari to nije prikladno. Ako mi sebe izgovaramo kao spava mi se, ajmo tako reći, moram to i to napraviti. U trenutku kad dolazi poziv, mi smo nešto propustili. Mi se moramo odvojiti. Razumijete? Mi se moramo odvojiti. I to odvajanje je na silu. E sad tu ide jedno primanje koje bi vam htio sad reći vezano za bračno. Dakle, Mojsije je bio odgajan i živio je u Egiptu. Kod kralja. Na dvoru. I to je ono što bi ja nazvao kršćanin iz dnevnog boravka. I u dnevnom boravku izgleda puno ugodnije nego vani kad si izložen raznim kušnjama, kad si u progonstvima jer si pravi kršćanin, 2 Timoteju 3.12, puno sigurnije izgleda. Ali u tom stanju naš duhovni čovjek trpi. I mi u tom stanju i imanju nikad ne možemo ući u našu pravu sudbinu. Mojsije je gledao kako egipatski upravitelji, kod mene u Bibliji to ne piše tako, nego kaže neki Egipćani, ali u stvari je taskmaster, onaj koji daje zadatke. Dakle, mi u svijetu imamo zadatke i Mojsije je morao ubiti upravitelja da bi se odvojio od faraona, napustio njegov dvor, pobjegao da bi u konačnici čuvao ovce, izlazak 2 i početak 3. poglavlja, svoga tasta Jitra. Uočite da je čuvao ovce. Čuvat ovce ne znači ništa drugo nego njegovat ljubav prema bližnjemu. I kad je on ubio upravitelja, time se odvojio od faraona i njegovog dvora, pobjegao u divljinu, kasnije u planine, tamo je čuvao ovce, dok je čuvao ovce, kultivirao ljubav prema bližnjemu, stavio ljubav prema bližnjemu služenje iznad konfora i sigurnosti dnevnog boravka u promašenom životu, u kojem žive većina vas obitelji, u promašenom životu. To nije vaša sudbina. Sudbina je bračni par u misiji. Slušaj. Tad mu se je objavio gospodar Bog iz plamenog gorućeg grma i dao mu istinski zadatak koji ga je čekao i poslao ga je svom narodu u Egipat. To se ne bi dogodilo da on nije ubio upravitelja. Nešto moraš ubiti u sebi da bi mogao napredovati. Dakle, odvajanje je bilo drastično, nasilno. To je primanje. To nije naša tema, ali se veže na ono što slijedi kad ćemo napraviti prijelaz. Vraćamo se na objavu. Dakle, objava 219, čak nije ni bitno kako se zove, ali bitna je uvodna riječ. Kaže ovako. Moje drago dijete, mi svi znamo da ti ovisiš o svom dnevnom radu i prema tome se uvijek pokušavamo prilagoditi tebi tako da možeš prihvatiti dnevna primanja bez prekidanja. E sad, ovo je jako važno. Dnevna primanja. Dakle, oni za nas imaju nebo dnevna primanja. To se inače krije u molitvi Gospodnjoj u riječima daj nam danas kruh naš svagdašnji. Kad kaže u molitvi Oče naš koji jesi na nebesima, nek se časti kao najsvetije tvoje ime, a to je Isus, Matej 6.9,
dođi kraljestvo tvoje, bude volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji, Matej 6:10, slušaj, i onda kaže, daj nam danas kruh naš svakdašnji. Kruh naš svakdašnji je upliv s neba. Mi bez tog upliva ne uspijevamo. Mi bez tog upliva gubimo, ali mi dozvolimo da nam dnevne obaveze uzmu toliko vremena i predstavljaju toliki prioritet da mi nemamo pauza. Jer sam ja vama već rekao da sam ja imam nebesku posjetu na molitvu Gospodnju. Jeste čuli taj dio? Mene je posjetio. I ja sam imao download s neba molitve Gospodnje protumačeno na praktičnoj razini. I to se vidi kad ja nekim slučajem dotaknem tu molitvu. Ko sad? Ja nisam mislio pričati o molitvi Gospodnje. Slušaj, ako mi ne nađemo vrijeme i prostor kad nas nebo poziva da bi nam dali kruh nebeski, mi skapavamo od gladi, nemamo dovoljnu jasnoću u svezi tog što nam je kako začiniti, snagu da to možemo činiti, snagu da se možemo suprotstaviti i mi gubimo bitke života. Stoga kad te nebo poziva na ručak, prijatelju moj, trebaš sve ostaviti. Lunch time. Daj nam danas. Ili vi znate što znači daj nam danas? To znači svaki dan. Kruh naš svakdašnji. Ti danas u tvom stanju trebaš upliv s neba da bi mogao rast. I stoga kad dođe poziv, prijatelju moj, a važi za prijateljice, a važi za one koji ne znaju jesu prijatelji prijateljice, u današnje vrijeme ima raznih zbunjenih ljudi, ne znaju jesu prijatelji ili prijateljice. Dakle, prijatelju, važi za prijateljice ili za ove koji još ne znaju jesu prijatelji i prijateljice, a trebali bi znati, kad dođe poziv s neba, jer ja sam danas, vidi, ja sam sad upljivo, ja bi sad jednostavno plesao kola, razumiješ, ali ne bi ništa bilo od toga da sam ja nastavio spavat i kad sam se digao, skuo kavu i stavio tonu šećera kao većina vas i onda još nešto pojao, malo mi se šamuti, mislim da sam gladan, a nisam, i ti si gotov za taj dan. Ti si običan tutlek, razumiješ, ti si obmanut, to je sotonski program. Ne mora biti tako. Nebo je pored tebe, tu je. Ali ti si jednostavno obmanut. Zato dolazi nova struja predavanja o postu. Ja vidim da nema ništa važnije, zato što je to prinošenje tijela, duhovno bogosluže, Rimljanima 12.1. Bez toga, ako mi sebe ne upokorimo, duševni život je mrtav, duševni život je mrtav, duh se ne može probuditi i mi živimo normalan. Normalan život znači da si mrtav. Mrtav. Ti si mrtav. Ako živiš normalan život, ti si mrtav, rekla bi moja baka Jelena. Ne znam je li još živa, vjerojatno možda u bolnici, nije više na istoj adresi. Volimo te Isuse. Jeste sa mnom? Slušaj sad ovo. O, volimo te Isuse. Dakle, moje drago dijete, mi svi znamo da ti ovisiš o svom dnevnom radu i prema tome se uvijek pokušavamo prilagoditi tebi tako da možeš prihvatiti dnevna primanja bez prekidanja. Slušaj, bez prekidanja. Dakle, mi moramo biti u primanju i ostaviti vrijeme za to bez prekidanja. Mi moramo downloadirati sadržaj za taj dan. Mi moramo taj obrok primiti. Slušaj, međutim, uzmi u obzir koliko puno bolje bi bilo ako bi se mogla držati istog vremena. E sad ovo zvuči fantastično, ali ja ovo znam kroz godine. To je toliko fantastično da ljudi koji su primali, ja sam čitao neke knjige na temu, njih bi budilo točno u 4 ujutro, on bi pogledao na sat, bilo bi 4:00. Dakle, svaki dan. I što se on bolje uskladi s time, to je lakše komunicirati s nebom, jer oni se očito drže vremena. Jer što znači držati se vremena? To znači biti u stanju koje je podudarno sa božanskim redom, jer vrijeme je ništa drugo nego položaj u odnosu na božanski red, kao stanje relativan odmak od božanskog reda. To uvjetuje prostor i vrijeme, da li imaš vremena i na kojem si mjestu. Međutim, uzmi u obzir koliko puno bolje bi bilo ako bi se mogla držati istog vremena,
Jer unutar naših redova mi trebamo ostvariti planiranu aktivnost. To znači da nebo planira, da je aktivno smjerno, da zna što čini, da zna u odnosu na koga čini i za početak da zna za tebe. Unutar naših redova mi trebamo ostvariti planiranu aktivnost i prema tome, tamo gdje je to moguće, podučavamo svaku osobu u isto vrijeme. Prijatelju, kad ti shvatiš da te budi svaki dan u isto vrijeme ili da si u isto vrijeme nekako otvoren, možemo reći gubiš, evo recimo, gubiš interes za sve drugo. Netko bi rekao teret molitve. Prijatelju moj, to je vrlo važna objava. Broj 1, nebo zna za tebe. Broj 2, poziv ti je upućen. Broj 3, imaš misiju. Broj 4, sad ćeš primiti nešto blagoslovljeno. Prijatelju moj, ti trebaš odmah početi raditi sklekove. Dakle, ti trebaš odmah početi trubiti u trubu. Dakle, ti trebaš odmah početi raditi kolut naprijed, kolut nazad, zvijezdu. Ti moraš odmah početi pjevati. Dakle, ti prijatelju, kad skužiš da u isto vrijeme ti dobijaš impuls neki, ti moraš razumjeti da je neka sila na djelu. Naravno, po plodovima ili učinku, po rodu ćeš vidjeti koja je sila na djelu, ali ja vjerujem uglavnom, evo, ja sam u plivu. Dakle, ja vama moram reći, dakle, ja sam sad preblagoslovljen. Osim što sam primio, ja sam preblagoslovljen. Jer kad sam u jednom momentu otvorio oči, vidim van je mrak, kužim, ne spava mi se. Mislim, koliko ti treba pameti da protumačiš da trebaš nešto napraviti. E, a daleko je lakše ako ne papaš. Daleko je lakše ako ne papaš prije spavanja. Ako planski, ja to zovem kročenje magarca, ulazak Isusa na magarcu Jeruzalem, ako planski, poznavajući sebe, svoje slabosti, okolnosti tvog života, dnevne aktivnosti, pritiske sa strane, potrebe tvoje okoline, tvoje potrebe, ako planski krotiš magarac. Dobro, volimo te Isuse. Unutar naših redova mi trebamo ostvariti planiranu aktivnost i prema tome, tamo gdje je to moguće, podučavamo svaku osobu u isto vrijeme. Ti ovo možda ne razumiješ u ovom trenutku, ali vjeruj našim riječima. Koji je odgovor na objavu gdje ne razumijemo zašto je to bolje, kako to primijeniti? Pa vjeruj našim riječima. Što znači vjeruj našim riječima? Pa učini tako. Ti možda ovo ne razumiješ u ovom trenutku, ali vjeruj našim riječima. Tijekom primanja ćeš osjetiti. E sad, ja sam osjetio. Tijekom primanja ćeš osjetiti. Ja sam osjetio. Kad jednom osjetiš, to trebaš shvatiti kao potvrdu, kao poticaj. Da ti bude sutra dan lakše, na večer lakše, ne papat puno prije spavanja. Da bi te mogao probuditi, da si osjetljivi, jer kad si se nažderao, onda se teže probuditi, teže je uhvatiti poziv, teže je reagirati na impuls. Je li razumijete? Evo, mi smo u zagrebačkoj ekipici imali nešto, bilo na mailu, jedna, ja mislim, objava ovo zadnje što je Bernard primao, da on ne posti, on ne bi bio u mogućnosti primiti poziv i reagirati na poziv, recimo u 2 i nešto ujutro. Je li vi mene čujete? Amen. Volimo te, Isus. Pazi. Holy Ghost. Ti ovo možda ne razumiješ u ovom trenutku, ali vjeruj našim riječima. Tijekom primanja ćeš osjetiti kako naše misli teku lakše ka tebi, čim postaviš sebe na naše raspolaganje u kompletno odvojenom stanju. Slušaj, vjeruj. Tijekom primanja ćeš osjetiti, dakle, za ovo se treba odvojiti, za ovo treba postiti, za ovo treba moliti, da bi primanje bilo daleko lakše, otud blagoslov veći,
A zato se mi moramo staviti na raspolaganje nebu, što znači u kompletno odvojenom stanju. Od čega? Pa dnevne obaveze. Od čega? Briga za sutra. Briga za one koji su dio našeg sutra, a to su bližnji. Briga za onoga koji je dio našeg sutra, a to smo mi. Svako biće je podložno, sad govori o sebi, izvjesnim mjerodavnim zakonima i zato smo mi uvijek spremni u točno vrijeme. Tako da možeš primiti što ti je dodijeljeno. Uočite da nebo funkcionira u redu. Znate, mi se trebamo naviknuti na pravu stvar. Mi smo naviknuti na krivu stvar. Navika je ništa drugo nego red. Ali mi imamo krive navike. I mi moramo sebe na silu odviknuti da bi se na silu kasnije s velikim užitkom priviknuli na nove božanske navike koje nisu ništa drugo nego u red, a na način života. Ne znam jeste primijetili, ali planete imaju prilično regularne navike. Regularne navike. Volimo te, Isus. Stoga moramo imati zdrave navike. Moramo imati božanske navike. A da bi imali božanske navike, moramo na silu prekinuti sotonske navike. I to sam primio danas. Dakle, ljudi u braku, jer sam primao za bračno, dijelom, ne primam samo ja i djelujem iz tog stanja, ali primao sam, oni žive život u dnevnom boravku i imaju rutinu. I ta rutina je promašen život. To se vidi po tome što nemaju misiju. To je promašen život. Vrag ti je ukrao sudbinu. I ako će se oni koji su srasli s time promijeniti, oni se moraju na silu odvojiti. I umjesto da žive za sebe i svoju djecu ko životinje, prirodni ljudi, oni moraju početi živjeti za druge ljude. I zato je Mojsije morao ubiti upravitelja, task master, i pobjeći s dvora i živjeti u planini i čuvati ovce, kultivirati služenje. I kad je služio, primio je objavu o tome koja je njegova prava sudbina. Razumijete? Dakle, kad imaš djecu i brineš za djecu, to dijeliš sa životinjama. Kao što dijeliš sa životinjama, da moraš raditi da bi zaradio, da bi jeo. Oni isto rade da bi zaradili, da bi jeli. Ili kad si gradiš apartman, to sve dijeliš sa životinjom. To je životinski. Prirodno. To ti nije sudbina. Ali kad služiš, onda si ušao u svoju sudbinu. Ja ne znam kako vi možete stajati na mjestu. Ili vi kužite da sam ja u plivu i da ste vi sad trenutno u mom plivu, da je objava, da bi vas ovo trebalo poremetiti u vašem pogrešnom načinu razmišljanja. Prijatelju moj, ovo ti je vrlo važno što ti govorim. Ovo trebaš slušati više puta. Ovo ti je direktno sad objava. Ja sam došao sad s neba. Ja sam došao iz komunikacije s nebom. I ovo sad moraš shvatiti ozbiljno. Ovo ti je vrlo, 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 vrlo važno za tvoj duhovni rast. Holy Ghost. Pazi. I ti ovo možda ne razumiješ u ovom trenutku, ali vjeruj našim riječima. Tijekom primanja ćeš osjetiti kako naše misli teku lakše ka tebi, čim postaviš sebe, dakle primanje je lakše, mi olakšavamo primanje. Oni su voljni cijelo vrijeme. Čim postaviš sebe na naše raspolaganje u kompletno odvojenom stanju. Točka. Svako biće, govori o sebi, je podložno izvjesnim mjerodavnim zakonima. I zato smo mi uvijek spremni u točno vrijeme.
Tako da možeš primiti što ti je dodijeljeno. Dakle, tebi može biti dodijeljeno, ali ti ne moraš primiti. On je nama pripremio sudbinu, ali ti ne moraš primiti ili ući u nju, na tebi je. Kršćani iz dnevnog boravka, oni su promašili život. Znate, to zvuči plemenito jer ne znaš što je stvarno plemenito. Razumiješ, to što se ti brineš za svoje dijete i životinje se brinu, to dijeliš sa životinjama. Kad se brineš za djecu drugih, to je nebo. Amen. Kad gradiš samo sebi apartman, to i životinje rade. Ali kad drugima pomogneš u životu da sebi napravi apartman, duhovno i prirodno, e to je nebo. Moraš kultivirati ljubav prema bližnjemu. Svi veliki su čuvali ovce. Bili su pastiri. Znate. Holy Ghost. Pazi. Svako biće je podložno izvjesnim mjerodavnim zakonima i zato smo mi uvijek spremni u točno vrijeme. U točno vrijeme. U točno vrijeme. Mi sebe moramo naviknuti. Mi, pazi, govoreći o postu, vidim da slijedi, nije da je to bilo kao zaboravljeno, čekam vrijeme. Dakle, ja vidim da to mora biti naš prvi zadatak. Većina su paralizirani svojim lošim navikama u odnosu na tijelo. One su robovi tijela, robovi Egipta, robovi. Ti tijelo moraš staviti u red. Ti mu moraš reći kad će jest, kad će pit, što će jest, što će pit, kad će spavat s nekim, kad neće, ono kad će jezik izaći, kad ćeš ga pregrist, ti mu moraš zapovijedat. Ja vidim da je to ključno, a imamo i stihove iz pisma, zato je cijelu knjižicu, jel tako? Tako je sasvim izvjesna. Amen. Pazi, jeste čuli što su rekli? Svako biće podložno izvjesnim mjerodavnim zakonima i zato smo mi, to bi bili anjeli, uvijek spremni u točno vrijeme. Tako da možeš primiti što ti je dodijeljeno. Ipak, sad nastavi svoje primanje. Mi smo spremni za tebe. Zamisli ovo, mi smo spremni za tebe. Oni su spremni i bez mene. Ali čekaju na mene, čekaju da se ja pripremim da mogu primiti što oni spremni smo za tebe, mene, imaju taj dan kruh svakdašnji za mene. Mi smo ti samo željeli objasniti koliko puno lakše bi bilo za tebe i za nas ako bi ti možda mogla uvijek puno lakše tebi, nama, mogla uvijek uspostaviti kontakt sa nama u isto vrijeme. Mi sebe moramo naviknuti i to točno vrijeme pokazuje. Točno vrijeme. Mora tijelo biti naviknuto da jede točno kad si mu rekao i količinu koju si mu ti odredio. Da li ovo razumijete? Točno. Ti u kontroli. I onda je lakše nebu da nam stavi na stol kruh naš svakdašnji. Mi ovisimo o nebu svaki dan. Mi moramo primiti s neba svaki dan da bi mogli nastaviti prema cilju. Da bi mogli živjeti našu predviđenu sudbinu.
U ime Isusova, ja vas blagoslivljam. U ime Isusova, ja vas blagoslivljam. U ime Isusovo, ja vas blagoslivljam. Amen.